A u studiju mi se u međuvremenu pridružio kolumnist Večernjeg lista Mirko Galić. Dobar dan, dobrodošli gospodine Galić. Dobar dan. Krenimo redom od aktualnog prijepodneva. Uvijek je ono percipirano kao mjesto na kojem se događa nadigravanje oporbe, vlasti, znalo je letjeti perje, razgovarali smo, analizirali i body language čak premijera, kogod to bio, pa i onih koji postavljaju pitanja. Što vam se čini, kako je ovo do sad izgledalo u Saboru? Ti sudari ili susreti opozicije i vlasti u Saboru davno su izgubili onu dramatičnost pa i zanimljivost koju inače imaju u demokratskim parlamentima. U Hrvatskoj zapravo nema šefa oporbe. Davor Bernardić nije ispunio tu funkciju koja se od njega očekivala i čak i kad postavlja prava pitanja i čak kad ih postavlja na dobar način, njemu se ne vjeruje dovoljno i on pruža svome oponentu, dakle predsjedniku vlade, priliku da jednim laganim udarcem vrati njegov servis na njegovo polje, tako da svi ti udarci s Bernardićeve strane ostaju bez nekog rezultata, zahvaljujući ili zbog toga što on nema tu staturu šefa oporbe koju bi priznavale političke stranke, koju bi priznavala javnost. On se mora za to izboriti, ako za to ima više vremena, čini mi se da nema. Je li on svojim načinom onda umanjuje zapravo i ono što mu uzvraća Andrej Plenković? Pa on olakšava poziciju ili funkciju Andreju Plenkoviću da se postavi dominantno. U ostalom, njegove pozicije u Saboru rastu, on nije više ovisan o jednom ili dvojici zastupnika, on ima jednu komfornu većinu koja mu omogućuje da ne brine o tom, o svakoj riječi koju će reći, ni o svakom potezu koju će povući, pa ni o svakoj odluci koju će donijeti. To nije uobičajeno u nekakvim klasičnim demokracijama da se politička većina i politička manjina na ovaj način mijenjaju i da se vlast obogaćuje ili jača izvan onoga što je odlučeno na biralištu. Više nisu birališta ta koja presuđuju ko će vladati i kako će vladati, nego se između izbora transferiraju igrači, čak i u nogometu koji, vidimo, to uvijek je leglo nekih sumnjivih radnji, regulirano je kad se može prelaziti i kako se može prelaziti. U našoj politici ne postoji nikakav prelazni rok, ljudi idu tamo gdje misle da im je bolje, ne razmišljajući o tome kakve će posljedice to imati a za njih same i za njihov ugled, i B, za nekakvu politiku u kojoj se oni angažirali. Dakle, ja mislim da se ovim gubi i politika i političari, a ne dobiva javnost koja bi trebala nešto time dobiti. Plenković koristi te ruke, ali u svakoj prigodi kaže nemam ništa s tim. Nije prešao u HDZ, nego je prešao negdje drugdje i kaže glasat će po svojoj savjesti. Nemam ništa s tim. Gledajte, hoću da je to zakonito. Međutim, da li je moralno? Ja mislim da nije, jer moral je nešto šira, ali obvezujuća kategorija za ponašanje političara. Znate, lako je, stara je figura o Ponciju Pilatu, perete ruke i sve je čisto. Ja mislim da ovdje nisu stvari čiste i da bi uz toliko promijenjenih odnosa snaga u Saboru jedini pravi način ili pravi odgovor bio da se pita birače. Odgovor birača bi vjerojatno bio isti. HDZ je u stanju jedne premoćne političke stranke, vjerojatno takvu premoć od Tuđmanova vremena nije uživala, ali bolje ići na prijevremene izbore i vratiti i moralnost i legitimitet politici, nego se služiti metodama koje su iz moga iskustva, 20 godina sam bio u nekim evropskim zemljama, i iz mog znanja ne odgovaraju nekim razvijenim demokratskim standardima. Može li se taj neizlazak na birališta pravdati time sve bi bilo isto, što često puta čujemo iz pozicije, i to bi koštalo? To što bi koštalo, ima puno stvari gdje se novci bacaju, ima puno rupa koje se pune, ima puno vreća bez dna u koje se baca i dalje novac i niko o tome ne pita ili ne pita dovoljno. Dakle, novac je zadnja briga u ovom slučaju, ne kažem da ga Hrvatska ima puno, ali ako se novac upotrebi za prave svrhe, a demokracija je prava svrha, onda je on dobro upotrebljen. Ne može se reći birači ne bi izašli. Birači će sve manje izlaziti ako se njihova volja ne bude poštovala. Ako se nekim drugim manevrima nakon birališta mijenja njihova volja, onda će se ljudi pitati, a što ću ići na biralište? Prije su govorili, neću ići jer nemam koga izabrati. Sad i one koje izaberu,
nisu više njihov izbor jer oni mijenjaju svoj dres. Dakle, ja mislim da ovo ugrožava povjerenje u politiku i ugrožava nekakvu demokratsku perspektivu u Hrvatskoj koja mora imati društveni ugovor između građana, birača i njihovih izabranih predstavnika. Ja ne vidim kako se drugačije u demokraciji, a da to bude, ajmo reći, moralno, ako već nije nezakonito, može provoditi. Do koje mjere to može ogaditi građanima politiku kad znamo da je onako povjerenje nisko ili nikako? To bi onda bilo neko novo dno za koje još ni ne znamo. Znate, kad na svakom putovanju do dna uvijek postoje nekakvi nepoznati katovi gdje se pada. Ja bih volio da se Hrvatska diže, a ne da pada. I volio bih da se demokracija i demokratski standardi u zemlji koja je prolazila uglavnom totalitarne faze i koja nema velikog ni pravog demokratskog iskustva, da se ona provodi. To bi motiviralo građane. Ali ja mislim da ih ovo sve skupa demotivira. I vidite u mnogim iskazima, pa i u istraživanjima, da su građani depresivni, da ne vjeruju, da su pesimisti, da loše ocjenjuju vlast i oporbu jednako. Jer ja mislim da u jednoj demokraciji prava težina ili prava mjera je ne samo vlast, nego i oporba. Ako je vlast prejaka, oporba preslaba, što je hrvatski slučaj, onda se vlast može ponašati kako god hoće, pa i na ovaj način na koji se ponaša, skupljajući koje kakve otpadnike, zato što oni misle da nisu s nekim zadovoljni. Se bore ako nisu zadovoljni u stranci u kojoj su bili. Nek idu izvan stranke, ali zašto moraju pokazivati da im nije uopće važno da promijene adresu u toku utakmice. Dakle, u 40. minuti ili u 60. minuti oni odjedanput skinu svoj dres i obuku dres protivničke strane. To nije u engleskom smislu fair play-a nije fair, a u političkom smislu nije demokratski. Zašto mislite da onda Andrej Plenković bježi od tih izvanrednih izbora i još jednog testa ako je ocjena da bi stanje nakon njih bilo slično ili isto kao sada, plus ocjenjuje se da bi on riješio neke probleme u stranci jer bi kreirao nove liste na kojima ne bi morao staviti neke ljude. Ne mogu ja ulaziti u njegova razmišljanja ni u njegove planove. Ovo njemu sigurno nije primarno i to je u pravu. Ima ova država puno važnijih problema. Ovo je samo jedna od posljedica, jedna od onih vanjskih manifestacija političke klime koja u ovoj zemlji vlada. Ja mislim da je ona ponekad toliko ubitačna da je gora od svih loših rezultata koji se mogu statistički ili matematički izraziti. Mi ne znamo koliko ljudi odlaze vani zato što bježe od atmosfere koja u zemlji vlada. Ne bježe svi zato što nemaju posla. Neki imaju posla pa idu vani. Neki sanjaju kako će ići vani. Treba preokrenuti stvari. Treba, po mom sudu, govorim to iz nekog, ajmo reći, evropskog iskustva, demokratskog iskustva, vratiti povjerenje u institucije. Mi se utrkujemo svakodnevno kako ćemo dokazati s jedne strane, s strane politike, da institucije trebaju raditi svoj posao i s druge strane imamo permanentne sumnje u institucije da li su sposobne raditi svoj posao i da li su neovisne da ga mogu raditi. To ubija moral ove nacije i ovoga naroda i to stvara depresiju koja je vidljiva na svakom koraku. Zato treba od nekud početi. Je li to da se kaže dosta prijelazima, ajmo formirati demokratsku vlast koja će odgovarati volji naroda, ajmo pustiti institucije i testirati institucije koliko su prvo kompetentne, a drugo koliko imaju svijest o tome da moraju biti neovisni i da im svi građani moraju biti jednaki. Jednaki smo pred zakonom u teoriji, a u praksi nešto manje ili nismo. Tako da ja mislim da mora, u zemlji bi se morao uspostaviti neki pokret. Pokret koji će težiti obnovi pravne ili uspostavi pravne države jer mi ju nemamo i obnovi morala koji će afirmirati ili reafirmirati neke izgubljene kategorije kao što su poštenje, čast, zadana riječ i tako dalje. Kad spominjete te pokrete, to bi nužno trebalo biti, imati politički predznak, pretpostavljam da se i natječe na tim nekim izborima i nešto tu uspostavlja. Sad smo prije našeg razgovora vidjeli ovu najavu uvjetne kandidature, a novom saborskog zastupnika Marka Vučetića, bivšeg Mostovca. Je li on jedan od tih ljudi koji mogu biti dio te neke nove priče?
čuo sam i ja ne samo odluku koja mislim da mora biti dobra vijest za demokraciju, hrvatsku demokraciju, nego i objašnjenje koje još pojačava tu odluku. Mislim da je to dobro za hrvatsku demokraciju i za hrvatsku politiku, jer vraća u politiku jednu dimenziju koja je pomalo zapostavljena. To je ta intelektualna dimenzija. Marko Vučetić kad govori, on govori kao filozof, ali koji se obraća narodu. Ne svojim kolegama, filozofima koji bi mogli raspravljati o Kantu i o Hegelu, nego o narodu s kojim raspravlja o hrvatskoj situaciji takva kakva je danas u zemlji. I meni on vraća nadu da je moguće uspostaviti smisao, intelektualnu funkciju politike, jer politika nije samo za nas, idemo delati. Politika je razmišljanje. Idemo razmišljati o tome kakva država, što će biti sutra s njome. Svi kažu Hrvatska nema projekt. I vjerojatno su u pravu. Ali što činimo da taj projekt hrvatske budućnosti za 10, 20, 30 godina uspostavimo i da to bude uspostavljeno kroz one sve misleće ljude i misleće institucije koje u ovoj zemlji postoje. Nije dovoljna jedna grupa. Koliko god bila sastavljena od najpametnijih ljudi u ovoj zemlji. Potreban je jedan pokret. Ja kad govorim o pokretu, ja ne mislim na politički pokret. Ja mislim na jednu atmosferu koja se mora stvoriti u zemlji da se može svakog čovjeka učiniti odgovornim, ne za njegovu samu sudbinu, nego za sudbinu države i zemlje u cjelini. Meni se čini da ne postoji ta sinergijsko djelovanje, da svatko radi za sebe, da oni koji su sigurni u sebe ne misle da sutra mogu postati i oni nesigurni, a da oni koji su nesigurni danas ne misle kako će postati sigurni sutra. Izgubili su se mnogi kompasi i otuda je mene ovakvi pojedinci, ovakve ličnosti poput Vučetića ohrabruju da u zemlji nije sve izgubljeno, jer treba početi drugačije misliti da bi se moglo drugačije raditi. Spomenuli ste sinergiju, nje nema očito među nositeljima vlasti koji dolaze iz iste političke opcije, mislim tu na predsjednicu Republike i premijera. Ok, od uvijek imamo između ta dva brda koškanja, pogotovo kad se radi o kohabitaciji, jer je to i logično, ali iznenađuje li vas dubina ovog sukoba ili razmjeri između predsjednice i premijera, sad zadnje oko Marakeške? Pa iznenađuje me sama pojava takvih sukoba. Ljudi koji odgovaraju za državu morali bi sve međusobne odnose, simpatija ili nesimpatija, animoziteta ili konkurencije, staviti u drugi plan. Oni imaju odgovornost pred narodom koji ih je izabrao. I ja ne mogu razumjeti da se tako slobodno, nonšalantno problemi države iznose kao neka vrsta prljavog veša. I stavljaju se u nekakve perilice za koje nismo sigurni da li ima dovoljno deterdženata da će ih oprati. Marakeš je mala stvar. Ali ona pokazuje velike probleme koje ova država ima. Predsjednica ode u Ameriku, u Ujedinjene narode, ima jedan stav. Vrati se u zemlju i nekoliko mjeseci nakon toga promijeni stav. Nije ona privatna osoba. Ona je javna, državna funkcija prvog reda, najviša u ovoj državi. I postoji odgovornost prema institucijama koje s njom vode državu. Morat ću vas prekinuti, dobro. Idemo do Hrvatskog sabora da vidimo pitanje koje postavlja Tomislav Panenić premijeru Andreju Plenkoviću. Konkretno će biti pitanje, imate li vi kao predsjednik vlade saznanja o projektima u kojima su utvrđene nepravilnosti u korištenju fondova i odnosno sredstava Europske unije. Često, slušajući evo i vaše izjave i ministara, čujemo samo dva pokazatelja, a to je ugovoreni projekti, odnosno plaćena sredstva koja su. Međutim, nikad se ne spominje pitanje nepravilnosti, vidimo negdje sporadično se pojave, odnosno iznosa tih financijskih korekcija koje su nastale radi nepravilnosti u provedbi projekata. Ja znam da je to nepopularno i politici govoriti o tome, međutim interes javnosti sigurno je da se utvrdi ne samo da li kolika su ta sredstva, nego i oni koji su takve projekte provodili, čija je tu odgovornost. Pitanje, na kraju ću reći konkretno glasi, ako
postoje iznosi utvrđeni. Hoće li milijunske korekcije u EU projektima na kraju postati problem državnog proračuna, jer vidimo da većina sredstava zapravo troši se kroz javna tijela, javna poduzeća. Hvala lijepo. Izvolite odgovor. Hvala lijepa zastupniče Panenić. Što se tiče generalnih podataka o apsorpciji, to je točno. Dakle, vi ste naravno kao nekadašnji ministar gospodarstva informirani da je ukupna alokacija za ovu financijsku perspektivu 10,7 milijardi, da smo mi kad smo startali prije dvije godine imali 9% ugovorenih, da smo sada, ministrice, na koliko, 59 sa ambicijom da budemo na 62-3 do kraja godine, da se certificiraju svi oni računi, sve one procedure na temelju kojih ćemo dobiti direktnu isplatu iz europskog proračuna krajem godine ili početkom iduće, da ima projekata na kojima je bilo problema u pripremi, izvedbi i korekcija, ima. Nažalost ih ima. Ima ih i u drugim zemljama, ima ih i u Hrvatskoj. Odgovornost ljudi za to je prije svega onih koji su bili nadležni da provode te projekte. Mi smo, uočivši taj problem, održali brojne sastanke koji se tiču ne samo Ministarstva regionalnog razvoja europskih fondova, nego i provedbenih tijela po svim osima različitih kohezijskih, odnosno strukturnih fondova. I uočili da u nekim slučajevima i temeljem revizije koju je radila naša agencija koja se zove ARPA, ima različitih odstupanja. Negdje su te korekcije male, ono što je malo je recimo ispod 15%, negdje su one krupnije, ozbiljnije i nažalost to se događa. Odgovornost za to snosit će oni koji su to napravili, ako negdje ima odgovornosti koja je kaznena odgovornost, i za to će odgovarati. Prema tome, naš je cilj kao vlade da ojačamo strukture i institucije koje provode apsorpciju europskih sredstava i vođenje projekata. Također, želimo da nadzorna tijela, a to su onda i ministarstva i tijelo koje vodi gospodin Petric, dakle Središnja agencija za financiranje i ugovaranje, pomažu svim korisnicima unaprijed. Da se iskontrolira sve do najsitnijeg detalja. Imali smo raspravu o nekom projektu u Dubrovačko-neretvanskoj županiji. Bilo je pitanje o vrsti betona koji se koristi za neki projekt, je li taj, je li mogao, je li nije mogao i tako dalje. Svi ti tehnički aspekti moraju biti dignuti na višu razinu i zato ova prva financijska perspektiva i cjelokupna naša institucionalna sposobnost još uvijek na testiranju. Ovo nije isto kao predpristupni fondovi. Sredstva su puno veća, odgovornost je puno veća, priča je decentralizirana, moramo izgraditi institucije, ojačati kapacitete i na lokalnoj razini. Vi znate da je odlukama ranijih vlada broj strateških projekata u ovoj financijskoj perspektivi koji se ne vidi, koji je ispod zemlje, je enorman. Imate aglomeracije vodno-komunalnog gospodarstva za koje ni vi ni ja ne znamo koliko je novaca otišlo u cijevi ispod zemlje. Nevidljivi. Srećom da je postoji Pelješki most, pa će ostati spomenik ovoj prvoj financijskoj perspektivi na najvidljiviji mogući način. Mnogi od tih projekata ostali su nevidljivi. I to je jedan problem koji mi u ovoj fazi, budući da je sve dogovoreno ranije, nismo u stanju izmijeniti, ali jesmo u stanju boriti se za načela u idućoj financijskoj perspektivi koja će ići u korist državi članici koja ima najmanje iskustava sa korištenjem europskih strukturnih investicijskih fondova, a koja je ujedno i država koja je nažalost najmanje imala iskustva u korištenju predpristupnih fondova. I zato smo mi kao sistem u fazi lovljenja koraka. Oni koji su pogriješili za to trebaju odgovarati, ako ima kaznene odgovornosti, odgovarajuće kaznene prijave bit će podnesene. Prema tome, to je problem kojeg moramo rješavati, a ministrica Žalacka, čini mi se, zajedno sa svojim suradnicima rješava dosta energično. Hvala vam. Izvolite očitovanje. Hvala lijepo. Evo, ja sam očekivao stvarno da u odgovoru će biti ne samo da kažete da postoje, jer to svi upozoravaju, nego da će se isto tako jasno i objaviti zapravo tko su bili ti. Jer to je najjednostavnije, najtransparentnije. Prema tome, tu ne možete nikada pogriješiti ako pristupite na takav način. Jer tu leži odgovornost.
povećavate iznose, zapravo vi provodite sve ono što se i programiralo u prethodnom vremenu, sad je čista jedna provedba gdje pojavljuje se sve veći broj ugovorenih sredstava, a isto tako treba i sve veći količina nadzora biti. Pa na kraju i sam broj ljudi koji ste zaposlili da rade na programima Europske unije, koji je negdje oko, ja otprilike ono što imao onako saznanja, oko 1500, znali bi, kažem otprilike, jer bi znali točno da ste kolegici Sonji Čikotić odgovorili, mislim da je ljetos postavila pitanja koliko ljudi radi na programe Europske unije, još uvijek nije dobila odgovor, ne znam, je li ima neka prepreka, a kako ćemo znati za nepravilnosti ako ne možemo saznati ni broj zaposleni koji dobivaju po odlukama što ste ovlastili svoje ministre koji im daju do 30% više, ne znam jesu bili učinkoviti, nisu bili učinkoviti, znači puno je to pitanja koja se može postaviti. Ali vidimo da iz ovoga rebalansa, prijedloga rebalansa za 2018. godinu, plan je bio puno veći nego što je izvršenje, preko 2 milijarde zapravo je manji. Onda se postavlja pitanje gdje su ti ljudi, što su oni napravili ako ne izvršavaju planove koje ste vi postavili, na kraju vaš neuspjeh će biti kroz nerad ljudi koje i nagrađujete i zapošljavate. I gledajući sad, možda je bilo, evo, to je ministar Ćorić postavio pitanje gdje je moja majica. Kolege su bili procijenili da je puno učinkovitije da se ta moja majica da vama pa da vam ostane podsjetnik na ovo što treba, a možda na godinu dobijete podsjetnik i na to da koje su korekcije potrebne napraviti. Hvala. Idemo na 14. pitanje, zastupnik Božo Petrov. To pitanje postavlja predsjedniku Vlade Andreju Plenkoviću. Izvolite. Poštovani predsjedniče Vlade, Vlada Republike Hrvatske je 2016. donijela odluku o osnivanju povjerenstva za praćenje provedbe prijelaznih mjerila u pregovaračkim poglavljima 23 i 24 o pristupanju Republike Srbije Europskoj uniji. Prema odluci Vlade, povjerenstvom predsjeda ministar vanjskih i europskih poslova koji je zadužen sazivati sastanke povjerenstva, mora ih sazvati najmanje 4 puta godišnje. Povjerenstvo se sastalo 2 puta u 2016. niti jednom u 2017. niti 2018. godini. Na internetskim stranicama ne postoji odluka Vlade o ukidanju tog povjerenstva, a ministrica koja pored vas sjedi je javno priznala da je kršila odluku Vlade. Prije preuzimanja položaja u hrvatskoj Vladi u povjerenstvu za hrvatsko praćenje poglavlja 23 za Srbiju, ministrica Pejčinović-Burić godinama je pomagala srbijanskoj vladi na projektu bržeg srbijanskog pristupanja Europskoj uniji. Njene istaknute aktivnosti upravo su bile na poglavlju 23. Poštovani gospodine Plenković, s obzirom kako vodite vladu, ne vjerujem da će ministrica snositi bilo kakvu odgovornost, iako je sama priznala da drugi put, da u 2 godine krši odluku vlade. Ali moje pitanje vama glasi, pa je li vam palo na pamet možda promijeniti ministra koji je na čelu tog povjerenstva, staviti ministra za branitelja, gospodina Medveda, pa da konačno to povjerenstvo profunkcionira i da konačno bude od pomoći upravo žrtvama logora. Oni su bitni, nisu ni ministar ni vlada. Hvala. Odgovor izvolite, predsjedniče Vlade. Hvala lijepa, zastupniče Petrov. Vidim da se sa sjetom prisjećate vremena kad ste bili dio vlade ili barem dio vladajuće koalicije, ali to su vam, gospodine Petrov, tempi passati i takvi će ostati jako dugo vremena. Što se tiče pregovora Srbije sa Europskom unijom, ovo tijelo koje je bilo osnovano tada, dakle u vrijeme kad ste i vi bili u vladi, je bilo povjerenstvo. Ono što postoji sada, očito što vi ne akceptirate u argumentaciji koju je ministrica i ministarstvo davalo, da je priča dignuta na višu razinu. Postoji redovita, mjesečna, tjedna, ako treba, koordinacija za vanjske europske poslove, koju vodi Ministarstvo vanjskih europskih poslova, koju vodi na vladi potpredsjednica vlade i ministrica vanjskih europskih poslova i koje temeljito i detaljno prati svaki i najmanji detalj bilo čijih pristupnih pregovora, pa onda i onih sa Srbijom. Dakle, da bi se nešto pratilo, ne mora to biti kroz povjerenstvo koje je osnovano tada, može biti i kroz ovu formu. Hrvatska u svim tijelima Europske unije, a tu postoji nekoliko njih, prije svega radna skupina vijeća koja se bavi prostorom jugoistoka Europe, artikulira svoje stavove,
komunicira o svakom poglavlju koje ili se treba otvoriti tek ili se eventualno o njemu već pregovara jer je otvoreno, a osobito o kriterijima koji se odnose na poglavlje 23, dakle pravosuđe i temeljna prava, koje je sistemsko, ključno, horizontalno poglavlje koje će pratiti Srbiju do samoga kraja pristupnih pregovora. Pitanje ratnih zločina za Hrvatsku vladu, za Hrvatsku državu, je par excellence političko pitanje koje dižemo u svakom trenutku, u svakoj prigodi i bilateralnog dijaloga i razgovora o ovoj temi na razini EU. Nitko njega ne zaboravlja, nikoga ne stavlja sa strane, naprotiv. Naš je cilj da se svi ratni zločinci procesuiraju, da se oni procesuiraju. Kao što znate, ta tema izaziva česte komentare u javnosti, a kada pogledate gdje su se oni sve procesirali, procesirali su se i pred hrvatskim sudovima. Vi kao što znate, postoje specijalizirani dijelovi državnih odvjetništava i specijalizirani dijelovi sudova na 4 županijska suda koji se bave ratnim zločinima. Dio procesa se procesirao pred Haškim sudom za ratne zločine počinjene na teritoriju bivše SFRJ. Dio procesa se odvio i pred specijaliziranim sudom za ratne zločine u Srbiji. Postoji komunikacija između državnih odvjetništava, postoji komunikacija između ministarstava pravosuđa. Ravnateljstvo policije u mandatu ove vlade oformilo je posebni tim za dodatno istraživanje ratnih zločina koji se odnose specifično na Vukovar i na Ovčaru. Prema tome, sve što se treba raditi, bilo da ima unutarnju dimenziju, bilo da ima vanjsko-političku dimenziju, da ima europsku dimenziju, se radi. Nema nijednoga segmenta koji ova vlada ili nadležna tijela po toj temi ne rade i ne poduzimaju. I to je vrlo važno da javnost zna. To što ćete se vi loviti, da li se to odvija kroz ovo ili ono tijelo koordinacijsko na razini vlade, to pitanje je podredno. Ono što je bitno, bitna je supstanca, bitna je politička volja, bitan je angažman, bitno je stalno, kontinuirano zalaganje za hrvatske nacionalne interese i bitno je stalno voditi računama o žrtvama. O žrtvama Vukovara, o žrtvama drugih Škabrnje, imat ćemo za par dana prigodu vjerojatno biti u koloni sjećanja i na taj način hrvatska vlada poduzima sve što je u njenoj moći. Naravno da razumijemo frustraciju, ako je prošlo 27 godina od nekih zločina, a neki procesi nisu pokrenuti, to ne može biti odgovornost ove vlade, ne može biti odgovornost aktualnih institucija, ali mi možemo nadoknaditi ono što se nije napravilo. Izvolite očitovanje. Poštovani predsjedniče vlade, mene vaši monolozi ne interesiraju, kao niti vaši odgovori, bez odgovora po ne znam koji put kada slušam. I ja molim predsjedniče Sabora da upozorite gospodina Plenkovića da nauči poslovnik Hrvatskog sabora, da ne bude nervozan. Ono samo još prije nego vam dam odgovor na vaše pokušaje odgovora, neko vas je trebao valjda savjetovati da u trenutku kada napadate nad hominem razini zapravo pokazujete vlastitu nesigurnost i tempi passati. A što se tiče svega ovoga, ma mene ne interesira niti vaša ministrica, niti vi, niti vlada. Mene interesiraju žrtve logora, ona supstanca o kojoj vi pričate. Pa ovo to je supstanca, vam govore mediji zadnjih dana, o privatnoj tužbi Dragutina Guzovskoga protiv Srbije zbog premlačivanja u logoru, zbog zlostavljanja, dok država šuti, dok država ne radi. Dok ministrica krši odluku vlade, a vi kao pravnik sa položenim pravosudnim ispitom, jel tako? Mislim da imate položen pravosudni ispit, znate da ne može se neka odluka vlade nestati, nego se ona treba ukinuti i proglasiti nova. Niste to napravili, dakle kršine saziva sastanke povjerenstva. Hrvatske žrtve srbijanskih logora, kako vidimo po primjeru gospodina Guzovskog, prisiljeni su sami tražiti pravdu, jer ih je država ostavila. To je ono što je bit. Ja vas podsjećam, odlukom vlade povjerenstvo je, između ostalog, zaduženo za praćenje Srbije u provedbi obveze, citiram, bez diskriminacije žrtvama rata osigura prava, pristup pravdi i pravosuđu, uključujući pravo na naknadu štete, predlaganje provedbu odluka za tu svrhu. Nesazivanjem povjerenstva šteti se hrvatskim interesima. Ja ću vas samo pitati na kraju, pa kako ćete se pojaviti u Vukovaru ako ništa ne Hvala. Radite?
Sada je na redu zastupnik Ivan Vilibor Sinčić koji postavlja pitanje potpredsjedniku Vlade i ministru poljoprivrede Tomislavu Tolušiću. Izvolite. Hvala vam predsjedavajući. Gospodine Tolušić, u Hrvatskim šumama se vrši gola sječa. Imao sam prilike i sam vidjeti o kolikim razmjerima štete se radi. Posjetio sam Petrovu goru, tamo su kilometri i kilometri na mnogim mjestima. Gledate N1 studio uživo, u tijeku je aktualno prijepodne. Idemo sada do kolege Hrvoja Krešića koji je ispred sabornice iz koje smo sada gledali postavljanje pitanja i odgovaranje premijera. Hrvoje, već neki ministri, da tako kažem, hvataju krivine pa se kreću i po saboru, nisu tamo samo u sabornici uz premijera i ne čekaju svoj red da ih netko nešto pita. Da, cijelo vrijeme cirkuliraju ministri kroz sabor, ispred sabornice. Jedan od njih je bio i Lovro Kuščević, ministar uprave, zbog kojeg se ispred sabora skupilo nekoliko prosvjednika iz inicijative Narod odlučuje. Žale se da nisu imali dovoljno vremena za pregledavanje valjanih, odnosno nevaljanih potpisa iz svoje referendumske inicijative. Kažu da su, ako se podijeli vrijeme koje im je dano na raspolaganje, dobili niti 5 sekundi za provjeru svakog spornog potpisa. Druga stvar koju smo pitali ministra je naravno broj onih koji su zaposleni i dalje u javnom sektoru, pogotovo u pojedinim institucijama poput parkova prirode. U parku prirode Lastovo je bio jedan slučaj gdje je iz uprave, nakon što je došlo do smjene vlasti, osoba de facto ostala vrlo blizu oltaru, da to tako kažemo, sa neznatno manjim primanjima u odnosu na ono što je imala nakon što je, dakle, dok je bila na čelnom mjestu te institucije. I to je vrlo česta praksa, neovisno o tome radi li se o vladama SDP-a ili HDZ-a, da dakle se takvi kadrovi samo gomilaju, kao da si naravno nitko ne želi stvarati nove neprijatelje nigdje, a državni proračun očito trpi sve. To su bile dakle teme s kojima smo suočili ministra Lovru Kuščevića. Evo što je rekao. Dakle, što se mene tiče, što se Vlade Republike Hrvatske tiče, ta stvar je završena. Ministarstvo uprave sastavilo izvješće, to izvješće je prihvatila Vlada Republike Hrvatske i upućeno je u Hrvatski sabor. Ove njihove predstave za javnost što oni sada rade, uopće to niti gledam, niti imam namjeru komentirati. Sukladno zaključku Vlade, svi imaju pravo uvida, tako i oni. Lijepo piše u pozivu, zakazan je za svaku inicijativu jedan dan i naravno, ukoliko im to nije dovoljno, u pozivu to lijepo piše, imat će priliku i po potrebi produžiti taj rok. Vi ste prvo bili rekli da se Narod odlučuje nije uopće prijavio za pregled potpisa, a sad su dobili svoj termin za pregledavanje. Što su među vremenu promijenilo? Dakle, Narod odlučuje se nije prijavio za uvid u potpise do zadanog roka, to je bio neki petak, do ponoć. Onda smo ih kasnije molili, pisali mailove, dajte ipak se prijavite, ipak dođite na uvid. I evo, uspio su nekako skupiti tu listu i dostaviti podatke, tako da smo na kraju ipak, evo, naravno omogućili i njima taj uvid. Dok oni gledate te provjeru potpise, da li će njih netko nazirati da ne bi oni napravili nekakav marifet? Pa naravno, za cijelo to vrijeme kontrole, ja bih rekao, potpisa. Tu će biti predstavnici ovih inicijativa koji se odazovu. Osim toga, tu je cijelo vrijeme stručna služba iz Agencije za zaštitu osobnih podataka koja će pratiti da ne bi došlo do nekakve povrede Zakona o zaštiti osobnih podataka. Možemo se samo pitati da, evo, novi tekst Nacionala kaže da je gospodin Varga kontaktirao sa gospodinom Galićem 5 puta, ga spominje u iskazu da je gospodin Varga radio 2014. 2015. kad su bili predsjednički izbori, parlamentarni izbori. Je li to sve neugodno za predsjednicu i za HDZ? Pa stav Hrvatske demokratske zajednice je jasan. Mi želimo da se što prije razjasni svaka pojedinost iz toj, nazovimo tako, afere. Dakle, želimo da se svaki SMS utvrdi, da se vidi je li bilo ikakvih nepravilnosti i da što prije iziđu, dakle, službe, USKOK, DORH, ko već, sa svojim podacima. Pa evo, želimo da se to istraži, kad se istraži onda možemo komentirati. Ministre, vidjeli ste vjerojatno presudu sutkinje u Splitu vezano za park prirode Lastovo. Dugo godina je bila praksa, neovisno o tome je li državu vodio SDP ili HDZ, da se u mnogim državnim institucijama, pogotovo u parkovima prirode, kada ode stari ravnatelj, zapravo zadrži u toj instituciji na gotovo pa ekvivalentnom mjestu. Ova presuda je to srušila, takvu praksu. Ti ljudi se gomilaju. Vidjeli smo jučer i u Dnevniku Nove TV, 2700 ljudi u javnoj upravi
je došlo, dakle, u zadnje 2-3 godine. Što ćete napraviti da se te prakse konačno prekinu? Nisam vidio konkretnu presudu, pa je ne mogu komentirati. Što se tiče broja zaposlenih u državnim službama, imamo dvije kategorije, državne službe i javne službe. Mi poštujemo u državi ono pravilo 2-1, s time da postoji iznimka da za sve EU projekte moramo zapošljavati i te plaće ne opterećuju hrvatski proračun, već se financiraju iz EU projekta. Sasvim sigurno ovi projekti koje Ministarstvo uprave provode, a to je digitalizacija, to su projekti kvalitete i kompetencije, će dovesti do toga da će se broj državnih službenika smanjivati. Nemojmo zaboraviti da je Vlada Republike Hrvatske već najavila i iduću godinu će provesti spajanje 54 zavoda, agencije, instituta. Tu će doći do smanjenja broja, ja bih rekao, uposlenih u javnom sektoru. Također, ma sasvim sigurno smo sigurni. Radi se programi za otpremnine. Evo ga, iduće godine ide i, recimo to tako, spajanje ureda državne uprave sa županijama. I tu se radi program za otpremnine jer očekujem da će se smanjiti broj ljudi. Dakle, sasvim sigurno, evo, Vlada Republike Hrvatske radi i na racionalizaciji javne uprave. Međutim, što je još bitnije, na učinkovitosti javne uprave kako bi ona bila pravi servis hrvatskim građanima, poduzetnicima i obrtnicima. Zašto su... Hoće li HDZ onda izgubiti izbore sljedeće? Dakle, ne pričamo o puštanju, pričamo o mogućnosti otpremnine ukoliko netko želi ići u mirovinu. Ovo nije zaista rijedak slučaj. Imamo toga jako puno, pogotovo u parkovima prirode, zaštiti okoliša. Zašto su u javnom sektoru, u takvim institucijama radnici toliko privilegirani pa da nakon što budu predsjednici uprave ostanu negdje u krugu uprave sa možda neznatno manjim primanjima? Kad ste to vidjeli u privatnom sektoru? Dakle, nisam vidio konkretnu presudu i zaista ne mogu komentirati. Svi zajedno se moramo kao čelnici svojih tijela brinuti o racionalizaciji, pa tako i o racionalizaciji uposlenih. Evo, zaista taj slučaj ne mogu komentirati jer nisam čitao tu presudu. Hvala. Bio je, dakle, ministar uprave Lovro Kuščević koji kaže da se sa ovom sudskom presudom vezanom, dakle, za način kako su funkcionirale brojne institucije u državi nije uspio upoznati. Hvala ti, Hrvoje. Nastavljamo pratiti aktualno prijepodne u Saboru i ponovno ćemo se vratiti tebi. A ovaj jedan studiju uživo i dalje je kolumnist Večernjeg lista Mirko Galić. Gospodine Galić, stali smo negdje kod sukoba predsjednice i premijera za koji smo rekli da svakako nije vrijeme, nije mjesto da se dvoje najviših dužnosnika nabacuju s prljavim rubljem pred javnošću. Ali osvrnuo bih se na ovo što je rekao gospodin Kuščević, a spomenuo je aferu SMS koja čas se čini taj krak prema Pantovčaku i savjetniku predsjednice ide gore, pa je onda prekinut. Jer u međuvremenu kad se doznalo da on zna tog Franju Varga, dojavljeno je iz DORH-a da još on nije ispitan u bilo kojem svojstvu. A sad opet nove vijesti govore da možda je čak on bio uključen u kampanju, što predsjednica demantira i tako dalje. Prvo, govori se o savjetniku Galiću. Ja bih htio reći da sa njime nemam nikakve odnose, da bi netko mogao pomisliti da sam ja na bilo koji način o tome upoznat. Galića ima jako puno. Ne mogu reći da li na sreću ili na žalost. Što se tiče samih SMS-ova, oni su jedan lakmus za očitavanje kako funkcionira država i kako funkcioniraju institucije. Mislim da je to jedan lakmus iz kojeg se mogu izvući loši zaključci. Kad bi sve institucije radile svoj posao, na što je upućuju svi već 20 godina, onda ne bismo imali probleme koje imamo. Svatko radi ono što mu zakon daje. Ali kod nas se svatko hoće pružiti više nego što ga zakonska postelja može pokriti. I otuda svi ovi problemi privatizacije, uhljebljivanja ljudi, uhljebi koji su popularan pojam o tome da se angažiraju novi birači, a ne samo novi zaposlenici. Ukratko, nije dovoljno grebati po površini što čini ministar. Državnu upravu i državu treba temeljito reformirati. Ona neće biti efikasna i ona neće biti nepristrana. To jest pravna država sve dotkle dok se ne povuku sve moguće kočnice koje su sada prisutne i da onak se oslobode svi potencijali u okvirima onoga što je zakon. Ako treba mijenjati zakon, zna se što se čini, mijenjaju se zakoni.
ako treba mijenjati ljude i dovoditi sposobnije, ima u ovoj zemlji sposobnijih ljudi i sposobnih ljudi. Dakle, otvoreno je dosta široko polje natjecanja, ali imam dojam da mi stalno izbjegavamo igru i rješavamo to kao kod ovih SMS-ova, nekakvim kanalima, gotovo privatnim. Politika nije privatna stvar. Politika, privatna stvar završava tamo gdje počinje politika, jer politika je eminentno javna stvar i to se u nas mora konačno shvatiti. Ako ta afera ide prema tome da se kaže da je predsjednica Republike zapravo uvjetno rečeno radila o glavi premijeru, onda s druge strane ovo pružanje krakova afere prema gore i izjave HDZ-ovaca cijelo vrijeme da neka se stvari istraže do kraja, do kraja. Sada bi mogle govoriti da on radi o glavi njoj. Ja ne mogu govoriti o tome jer bih bio neozbiljan i neodgovoran kada bih bez podataka i bez ikakvih dokaza govorio jedno tako ozbiljne stvari. Kakvi su odnosi? Ono što je nevidljivo u tim odnosima, to možemo pretpostaviti. Ali ono što se vidi i o čemu se može govoriti, upućuje da vlada nepovjerenje, da nema sinhronizacije, da nema mehanizama za uspostavu nekakve normalne suradnje između dviju institucija koje imaju neka zajednička polja, zajedničke odgovornosti, vanjska politika, obrana, obavještajne službe. To bi moralo biti tako zadano, tako definirano i tako razrađeno da se ovakvi kratki spojevi, zapravo veliki nesporazumi, uopće ne bi smjeli događati. U nas se događaju i to ukazuje nas u stanovitom smislu na to da postoji borba za vlast umjesto borbe za Hrvatsku. Gospodine Galić, hvala vam lijepa što ste bili gost N1 studija uživo.